U ovo novo doba nadam se da ste dobro i da ste sigurni. Obzirom na mjere ne preostaje nam ništa drugo nego raditi individualno. Moje ime je Saša Kanazir, nogometni sam trener s UEFA licencom s 10-godišnjim iskustvom rada s djecom, momčadski i individualno. Pozdrav svima, evo sad ćemo proći s nama su naravno naše dva šišmiša koja sve demonstriraju i to na sjajan način. Danas ćemo proći, u principu prošli smo vježbe na ljestvama i prošli smo vježbe na zidu, a danas ćemo demonstrirati na koji način možemo spojiti jedno sa drugim. Dečki će svaki od njih pokazati jednu od vježbi koje smo radili zadnji put na ljestvama i radit će dalje poveznicu sa zidom sa različitim prijenosima na zidu, svako svoj, koje smo radili. Zadatak je sljedeći, znači postavili smo ljestve nekakvih 10 do 15 metara dalje od zida, radimo pojedinu vježbu, slobodno je povedemo, udarac, prijenos i radit ćemo dvije vrste prijenosa, odnosno svaki će napraviti prijenos i dalje drugi prijenos okolo čunja. Evo dečki će demonstrirati, Ivan kreće prvi, može. Gurnemo si loptu sa strane, krećemo sa prvim vježbama, laktovi unazad, šake, kreće šake, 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 šake idu od džepa pa do ramena. Preuzima loptu, nastavlja, pas, prijenos bližom nogom, hop, drugi udarac i prijenos okolo čunja. Sjajno, Luka kreće sa vježbom broj 2. Pazi samo da šake idu od džepa pa do ramena, povedi slobodno, pas, prijenos, odlično, drugi pas i prijenos. Bravo, izvrsno. Ivan, možeš sa sljedećom. Pazi samo da krećeš sa lijevom nogom. Ruke, šake od džepa pa do ramena, kreći, tako, bravo, povedi, pas, prijenos, bravo. I može, sjajno. 3 naprijed, 1 nazad, 1 van. Bravo. Može. Krećemo sa drugom nogom, odlično. Ruke, šake od džepa pa do ramena. Povedi. Bravo. Bravo. Može. Bravo. Bravo. Može. Bravo i izvrsno. Bravo. I super. Dečki, hvala. Ako vam se svidio video, nemojte ga zaboraviti lajkati. Svakako ostavite svoj komentar što mislite o videu ili prijedlog tema koje biste željeli vidjeti u budućim treninzima. Također, nemojte se zaboraviti pretplatiti na kanal kako biste dobili obavijest kada je novi video na mreži.